dragi sugrađani, moram ipak iskoristiti priliku da, mada to mnogi ne vole, ali činjenica je da posebno pozdravim i poselamim načelnika općine Jajce koji je tu s nama, bivšeg načelnika, danas direktora doma zdravlja Jajce, glavnog imama aktuelnog sadašnjeg Međlisa islamske zajednice, bivšeg glavnog imama koji je također tu sa nama, zastupnika u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, imame, direktore, naše sestre, naše majke, naše sugrađanke, svima vama uistinu veliko hvala što ste odvojili vrijeme i došli da uveličate ovaj naš večerašnji događaj, ovu izložbu. Zaboravio sam, nisam ga vidio, tu je i naš ministar Amer Vrako, ministar u vladi Srednjobosanskog kantona. Poseban, naravno, pozdrav i selam našim večerašnjim izlagaču, autoru ove izložbe, Fikretu Čančaru, a mahsus selam profesoru doktoru Nusretu Isanoviću, koji će nešto više poslije kazati o samoj izložbi, nekoliko rečenica više. Čini mi se da je ovaj 10. jubilarni festival krenuo onako kako je to najbolje i najljepše. Sinoć smo imali jednu lijepu svečanost, jedan lijepi koncert. Mislim da su svi oni koji su bili uživali u prelijepim tonovima, melodijama, arijama, kako god hoćete. Nastavilo se to i danas. Jedva smo evo nekako stigli ovdje na ovu izložbu jer smo se zadržali na promociji kataloga Skriveni svijet balkanskih žena odjeća u 19. i 20. stoljeću koji smo imali u salonu Doma kulture. Tada sam pomenuo, a pomenut ću i sada. Pošto vidim da ima tu djevojaka, ovo se tiče njih. Festival smo pokrenuli i osnovali želeći da oživimo jedan stari običaj koji se vezuje za Đurđevdan ili Jurjevdan, a to je sutra. Dakle, 6. maj je Đurđevdan. A ono se kaže, što se tiče ovi naši omaha, da se u oči Đurđevdana ili Jurjevdana donosila omaha sa ti mlinski točkova. Dakle, djevojke su išle u oči Đurđevdana, ili bolje rečeno večeras, treba otići po tu omahu, a omaha je ona bistra, kažu, srebrna voda koju mlinski točak odbaci od sebe prilikom svoje vrtnje. I onda se sa tom vodom djevojke kupaju, kupale, kosu prale, kako god hoćete, i nakon toga lijegale da bi snijevale svoga dragog, budućeg, svoje možda vjenčanje, svoju sreću i sve ono što je najljepše. Tako da, evo, apel djevojkama, iskoriste, večeras je u oči Đurđevdana, mlinčići su tu, pa evo poziv da se ode kako je. Večeras smo ipak ovdje da otvorimo izložbu Levhi, autora, našeg sugrađana, profesora Fikreta Čančara, trenutno pomoćnika direktora osnovne škole Berta Kučera u Jajcu. O Fikretu ćemo nešto kasnije reći, nešto iz njegove biografije. Moram samo kazati da je ovo najposjećenija izložba od kako postoji ova galerija, a ona postoji već 5-6 godina. Dakle, najposjećenija je izložba. Ne znam zapravo i nekim poštova ima. Možda me čak neki i ne čuju, možda ima idole, to je ono što ja vidim. Ako možda tamo ne mogu stati, može ima još prostora da se ovamo uđe. Dakle, izložba Levhi, i ovom prilikom pozivam našeg večerašnjeg gosta, profesora doktora Nusreta Isanovića, profesora na Islamskoj pedagoškoj akademiji u Zenici i u Bihaću, je li tako? I u Sarajevu. Na Fakultetu islamskih nauka, koji će nam kazati nešto više o samoj izložbi. Profesore, izvolite. Hvala lijepa. Evo, ja isto želim da vas salamim i pozdravim.
Ja često, relativno često prolazim kroz Jajce, kad god mogu ovdje svratim i mogu da vam kažem da, što bi naši stari rekli, natežem očima svako dobro koje se ovdje zametne i koje se ovdje događa. Ima mnogo toga što je potrebno reći o Jajcu, što je možda potrebno da vi posvijestite kao vlastitu vrijednost i naravno da bdijete nad tim, znate. Evo ja sam da vam prvo kažem iznenađen da u jednom malom gradu koji je imao, kao i mnogi naši drugi gradovi, imao je jednu svoju veliku tragediju jel, u ratu, pa vi ste nažalost imali i posle rata, da ima nekoliko institucija koje zapravo znače u jednoj visokoj kulturnoj svijesti ovoga grada. Naravno, to je vaša zasluga. Ja vidim da naši ljudi ovdje, nadam se da u tome i participiraju ili da sarađuju jel, s vama i naše komšije i sugrađeni Hrvati, dakle da pokušate ovome gradu da date tu jednu kulturnu dimenziju. Zapravo, grad koji nema kulturu, to je grad koji je duhovno mrtav, znate. A kao što vam je poznato, kultura se manifestira u gotovo svim dimenzijama ljudskog života. Zapravo, kultura je sve ono što čovjek čini i što zapravo proizilazi iz neke vrijednosti ljudskog duha. Dakle, kultura je zapravo, evo vidite i ova galerija i kultura je ovo što ta galerija u sebi sabire kao vrijednost. Večeras mi svjedočimo ili ova galerija u nekom smislu kao neka vrsta sabirališta ili panteona nam dariva nešto što je ne svakidašnje, ja bih rekao, za mnoga naša mjesta, pa evo mislim da mogu da se usudim da kažem i za Jajce. O čemu je zapravo riječ? Riječ je dakle o izložbi jedne vrste umjetnosti. Vi znate, mi kada govorimo o umjetnosti, mi obično mislimo na slike, mi obično mislimo na skulpture, mi mislimo na muziku, mi mislimo na arhitekturu, znate, koja je u mnogim svojim dimenzijama također umjetnost, mislimo na poeziju, književnost i tako dalje. Međutim, u islamskom univerzumu vrijednosti, najznačajnija umjetnost, zapravo umjetnost jednaka umjetnosti slike u evropskoj tradiciji ili u evropskoj kulturi, jeste kaligrafija. I kaligrafija je zapravo najrazvijenija u islamu. Naprimjer, drugi narodi su imali poput Egipćana, poput, naprimjer, Bizantinaca, znate, poput, naprimjer, kršćana, zapadnoevropskih kršćana, imali su, dakle, također kaligrafiju, posebno Kinezi. Međutim, nigdje kaligrafija, a kaligrafija znači lijepo pisanje ili na arapskom husni hat, nigdje se kaligrafija nije razvila do tih dimenzija, fascinantnih dimenzija, koja je zapravo obilježila kulturu, dakle, jedne velike, velikoga naroda i velike civilizacije, a to je, dakle, islamska civilizacija, kao što je u svijetu islama. Šta karakterizira tu kaligrafiju? Zapravo, ta kaligrafija je dar Kur'ana ili dar Božje riječi. Ona je, dakle, proistekla iz Kur'ana. Proistekla je, dakle, sa listova Kur'ana, sa stranica Kur'ana. I šta je još karakteristika te kaligrafije? Ta kaligrafija je vizualizacija. Znate, Kur'an slušamo, Kur'an čutimo, ali Kur'an i gledamo. Kako ga gledamo? Gledamo ga upravo posredstvom medija kaligrafije. I to su zapravo najljepše vizualizacije ili najljepša ostvarenja, ako možemo tako da kažemo, u vizualnim formama Kur'ana upravo pod posredstvom kaligrafije. Naravno, to je jedna posebna priča, jel tako, postoje velike studije, postoje i danas instituti, fakulteti koji su posvećeni kaligrafiji. Nemam vremena o tome da govorim, ali evo, ipak dozvolite da skrenem pažnju na nešto. Kada stojite pred slikom, testirajte sebe. Znate, bilo kojom slikom, to može da bude Mona Lisa, to može da bude Madonna, to može da bude neka Gernika, na primjer, od Picassa i tako dalje. Kada stojite, vama slika upućuje sljedeći zahtjev. Divi se meni i u konačnici pokloni se meni. Kada stojite pred kaligrafskim dijelom, evo ovdje ih imamo nekoliko, kada stojite, šta vam to kaligrafsko dijelo govori? Na što vas ono upućuje? Čemu vas ono zove? Kaligrafsko dijelo zapravo u sebi nosi poruku. Koju? Poruku Božje istine. I kamo ona želi povesti to kaligrafsko djelo? Ona želi povesti svome gospodaru. Prvo ona želi posjetiti, znate. Prvo ona želi susreti sa porukom Božjom, a onda nas želi povesti svome gospodaru.
Onaj ko ne putuje prema svome gospodaru, on zapravo zaboravlja sebe, on zaboravlja svijet u kojem jeste i on zapravo živi jedan život koji liči na pustinju. Strašno nam je važno, dragi moji prijatelji, bez obzira na orijentacije, jako nam je važno da se susrećemo sa sobom, da ne zaboravljamo sebe, znate, da nam ne bude sve važnije izvan nas, svaki dekor, svaka laž koja se danas lijepi za naš život, da nam ne bude to važnije od nas sami i da nam ne bude važnije od gospodara svjetova. Jer vidite, onaj ko zaboravi Allaha Dželešanu, ko zaboravi Boga, znate, u bilo kojoj kulturi, on nužno zaboravlja sebe. Danas naša civilizacija je obilježena zaboravom Boga i obilježena zaboravom čovjeka. Mi smo danas zaboravili sebe. Zaboravili smo sebe u sebi, zaboravili smo sebe u drugome, u našemu djetetu, u našoj ženi, u našoj našem komši, našoj majki, našem ocu itd. Kaligrafija, dakle, ona je zikr, ona je sjećanje. I kada uđete u džamijski prostor, kada uđete u prostor koji je označen kaligrafijom, on vas upravo, dakle, posjeća na to i on vas upravo vodi, dakle, prema tom sjećanju. I vidite, dakle, kaligrafija je znak, to nije slika. Kaligrafija razbija sliku, kako se kaže, dekoagulira sliku. I ona ne dopušta da se divimo autoru, ne dopušta u jednom, kako bi rekao, zgusnutom smislu, da se divimo autoru, nego zapravo da se divimo tvorcu, da se sjećamo tvorca, znate. A onaj ko se sjeća tvorca, on ga zapravo oplemenjuje. I evo sad, naravno, ovo je mogla da bude priča jedna vrlo duga, neću vas zamarati. Sada, dakle, da se vratimo kaligrafima. Vidite, kaligraf je u islamskoj tradiciji ili gotovo sveti čovjek ili čovjek koji je na putu posvećenja. Zašto to govorim? Za razliku od slikara, znate, koji može doslovno nečist duhom i tijelom slikati sliku, i to često rade, znate, kad imaju aktove, znaju i tako dalje, kaligraf, on mora da bude duhom i tijelom čist. Kaligraf s abdestom ispisuje kaligrafska djela. Dakle, to je u osnovi čovjek koji je prosvjetljen, koji je produhovljen. I kaligrafiju nikada nije mogao prazan čovjek slikati. Nije nikada mogao neučovjek slikati. Nije nikada mogao čovjek slikati bez senzibiliteta i bez odnosa i veze sa gospodarom svjetova. Znate, i ovo želim posebno da imamo na umu. Mjesto koje ima svoje kaligrafe, kao mjesto koje ima svoje pobožne ljude, znate, posvećene Bogu, ljude koji nisu zarobljeni ovim svijetom i koji ne služe ovome svijetu, nego oni služe i njihovo djelo gospodaru svjetova, to su zapravo mjesta koja su posebno počašćena i koja su u posebnoj milosti gospodaru svjetova. Ja sam pratio Fikreta, on je moj student, znate, on je prva generacija studenata i ti studenti prvih generacija čine posebnu čast ne samo instituciji, to je, dakle, Islamskoj pedagoškoj akademiji, odnosno Islamskoj pedagoškoj fakultetu, nego zapravo mogu da kažem da čine čast ovome narodu i da čine čast ovoj državi. Zašto? To su zapravo najbolji studenti koje smo mi ikada imali. Posebno odabrani. Mi smo od 220 i 30 studenta birali 60. I svi su bili odlični ili vrlo dobri, znate, sa posebnim odgojem, sa posebnim edobom i tako dalje. I tu smo imali nekoliko dragulja, znate. Neko je bio dragulj za jezike, znate, neki su oni danas doktori nauka, predaju na fakultetima i tako dalje, ali Fikret, moj Fikret, naš Fikret, znate, on je se vrlo rano očitovao, vrlo se rano pokazao, znate, vrlo rano pokazao sklonosti, izuzetan talent upravo za kaligrafiju, kako on sam kaže, jel, posjeća se na to, on je bio osoba koja je na arapski naziv naše institucije, znate, upravo napisala u jednoj prekrasnoj kaligrafiji. On je napisao, on je ispisao preko 300 do sada dijela. Na različitim materijalima, znate, naravno na papiru. Ono što mi nije drago, znate, vidim da ima plastike, znate, to treba eliminirati, to ne ide uz kaligrafiju, to je nešto što je pomodno, ali to nije sada važno. Šta želim ovdje da kažem? Dakle, on nije obrazovani kaligraf, to znači nije završio akademiju, nije se školovao, znate, za kaligrafa, ali vjerujte, njegov osjećaj za harf, njegova preciznost pisanja, mirnoća ruke,
talenat koji on pokazuje, vjerujte da se može mjeriti, ja to relativno dobro poznajem, time se bavim, mnogo sam kaligrafa sreo, mnogo kaligrafskih dijela pregledao i tako dalje, može se, vjerujte, mjeriti sa najboljim kaligrafima koji su kod nas ovdje prisutni. Jedan od najboljih danas kaligrafa je kod nas, na primjer, Hazin Numanagić, također doktor Ćazim Hadžimević i tako. Naravno, to su, ovaj drugi je školovan, u Istanbulu školovan kaligraf, ali neka dijela našega Fikreta mogu da se uporede sa nekim ostvarenjima, dakle, ovi kaligrafa koji su već kod nas poznati. I sada molim vas, kaligrafija zrači jednom posebnom duhovnošću, znate, ona zrači jednom posebnom smirenošću. Vi kada je čitate, znate, vi kada je gledate, ona prosto emanira neke vrijednosti. Molim vas, to je dio, dakle, naše kulture, to je dio naše duhovne tradicije. Tamo gdje ima kaligrafsko djelo, tamo gdje ima harf, tamo gdje ima Allahova riječ, tamo gdje ima Allahova poruka, tamo gdje ima Allahov ajet ili znak, znate, tamo je mir, tamo je spokoj, tamo je Allahovo bdjenje i tako dalje. Nemojte da prihvatamo u našoj kulturi, dakle, poštujmo te kulture, ali nemojte da prihvatamo u našim kulturama, u našim prostorima, ono što je strano islamu. Povećamo sliku djeda, povećamo sliku djeteta, još uzmemo tamo neko kvazi umjetničko djelo, stavimo na zid. To mi ne činimo. To nije dio naše tradicije. To nije dio naše kulture. To nije dio našeg ambijenta. Imajte u svome prostoru kaligrafsko djelo. Kao što sam rekao, ono je zov gospodaru svjetova. Kao što sam rekao, ono vas posjeća na gospodara svjetova. Ali s druge strane, ono zrači, ono emanira i ono upravo prizivlje Allahovo bdjenje. Pored toga, umjetnički dometi kaligrafije. Znate, vama je, budući da vjerovatno niste s tim susretali, teško to dosjetiti. Ali umjetnički dometi kaligrafije, vidite, na primjer, ovaj elif, znate, vidite ovaj, na primjer, lam, vidite ono na što posebno historičari umjetnosti ili kaligrafije obraćaju pažnju. Naprimjer, vidite taj vav, pogledajte nekoliko mjesta. Strašno je teško vav napisati, čak i najboljem kaligrafu. To naš Fikret radi majstra. Znate, dakle, što govori u jednom posebnom talentu, ja ću sa Fikretom posebno govoriti i moliti ga da zapravo ostatak svoga života, dakle, ovo od 40 i neke pa nadalje, da što je moguće više upravo posvećuje kaligrafiji, znate. Evo, dakle, ja vas još jednom pozivam da se susrećete s tom ljepotom, da se susrećete sa tim posebnim duhovnim značenjem i duhovnim zračenjima i da zapravo to unosite u svoj prostor, da unosite to u svoju psihologiju, da unosite to u svoj duhovni život. Budite sigurni da će vas to oplemeniti i da će vam to darivati jednu posebnu dimenziju. Ja želim da čestitam, evo, i direktoru i želim da čestitam posebno Fikretu što se odvažio baviti ovom, dakle, tako produhovljenom i ovo tako oplemenjujućom umjetnošću. Nadam se da ova izložba koja je prva, dakle, neće biti posljedna, nego da ćemo, ako Bog da, i u drugim gradovima, ne samo ovdje u Jajcu, jer to njegovo djelo kaligrafsko zaslužuje, da ćemo zapravo imati ovakvih izložbi puno. Hvala vam lijepa i vama svima, dakle, Jajčanima, čestitam na jednoj dimenziji koju mnogi naši gradovi nemaju, a to je nešto izraženija sloga nego što je prisutna. Njegujte slogu, čuvajte jedni druge, volite jedni druge i zbijajmo zapravo u ime nekih viših vrijednosti naše redove. Ne da bi bili protiv nekoga, nego zapravo da bi vrijednosti, evo poput ovih večerašnjih vrijednosti, mogli da smjelije svjedočimo i da darivamo i sebi i drugima. Hvala vam lijepo. Vidite, ako dopuštate, ovdje ima mnogo stilova kaligrafije, znate. Ja ću evo ovdje spomenuti jer su ovdje zastupljeni, to je Nesi i Sulu, znate. Stilove kaligrafije određuje kalem ili pero. Kako se šilji to pero, znate, od koje je debljine trske, zatim koja je debljina tog zašiljenog dijela i tako dalje. Ako budete imali vremena, uživajte, znate, i u glasu, ali uživajte i u ljepoti upravo kaligrafski ispisa Allahovi imena, evo samo nekoliko minuta.
sa kojom smirenošću, sa kojom predanošću, znate, sa kojim maestralnim potezima on zapravo ispisuje ono što je najuzvišenije, a to su zapravo imena gospodara svjetova. Video projekcije i poslije ovi riječi ovog poučnog i sadržajnog izlaganja našeg uvaženog profesora Nusreta Isanovića na temu kaligrafija, kaligraf i onaj konačni finalni proizvod, posvećujemo malo više vremena evo i našem sugrađanu, autoru večerašnje izložbe, profesoru Fikretu Čančaru. No prije nego što kažem nešto iz biografije Fikreta Čančara, ponukala me ova video projekcija. Zapravo mi negdje dođe u glavu kako naša današnja mladež ili omladna, imam takav utisak, sve manje koristi pero i artiju, a sve više tastature i mobilne telefone i gubi se ta ljepota i osjećaj jeste za lijepo pisanje. A isto mi tako dođe negdje u glavu da je moj otac Rahmetli, dok je išao u školu, uvijek sam volio da mi nešto napiše, kaže, imali smo u školu krasnopis. Tako se zvao predmet krasnopis. Dakle, to je nešto što je vezano za... Ja, to je kaligrafija. Da. Dakle, Fikret Čančar. Fikret Čančar rođen je 75. godine u Donjem Bešpelju, općina Jajce. Mada vi svi znate dobro, ali dužnost ipak da se pročita i kaže nešto više. Osnovnu školu završio u rodnom mjestu, a nakon toga pohađa srednju rudarsku tehničku školu u Tuzli. Tu stiče temeljno znanje tehničkog crtanja, a posebno lijepog pisanja. Otvaranje Islamske pedagoške akademije u Zenci 1993. godine daje mu priliku da ostvari životni san, aktivno učenje islama pred ulemom. Počinje kombinovati ljubav prema lijepom pisanju i ljubav prema islamu kroz islamsku kaligrafiju. Prvi indeks kojeg su nosili studenti Islamske pedagoške akademije u Zenci, a spomenuo je to profesor Isanović, imao je natpis na arapskom kojeg je on napisao. Izazov samostalne izrade levhi prihvata 1996. godine. Od tada je prošlo 20 godina, a levhe na raznim materijalima, papir, plastiku ću preskočiti, kamen, staklo, drvo, živo pisanje na zidu džamija su nastajale jedna za drugom. Blizu 300 takvih radova nalazi se u džamijama širom Bosne i Hercegovine, pa i pojedinim mešdžidima evropskih zemalja, raznim uredima i privatnim domovima. S posebnim zadovoljstvom ističe svoj rad na ukrašavanju mihraba džamije Esmije Sultanije u Jajcu. Čast da po prvi put izloži svoje radove, pretežno urađene u drvetu, ukazana je na ovom 10. festivalu duhovne poezije i muzike Plivske omahe 2016. i to baš na 20. godišnjicu od svoje prve levhe. Ovo je dakle njegovo prvo izlaganje, sasvim sam siguran i vjerujem da neće biti, da se neće zaustaviti na ovome, nego da će ova izložba i budući radovi zajedno posjetiti i krasiti galerije drugih gradova u našoj zemlji. Ima da kažu da autor uglavnom govori svojim djelima, da on sve kaže onim što izlaže. Mi ćemo ipak pružiti priliku našem profesoru Fikretu Čančaru, sugrađanu, bratu, da vam i on uputi nekoliko rečenica. Izvoli, Fikret. U prvom redu da se zahvalim svima vama koji ste večeras došli ovdje, ukazali mi čast i povjerenje. Posebno zahvalnost dugujem svom profesoru Isanoviću, koji je evo iz Sarajeva danas došao tu da ovaj za mene velik trenutak uistinu podrži na sebi svojstven način, i to ste imali priliku sada i čuti i vidjeti. Velika mi je čast što sam imao priliku učiti od ovog čovjeka. Još jednom, profesore, hvala vam. Ja ispred vas, vi ispred mene. Šta je iza mene? Nije samo zid. Iza mene su dani i noći koje sam proveo radeći prvenstveno ovu ovdje prostoriju,
I prije svega želim da se zahvalim svojoj majci koja je ovdje. Želim vam dug život i dobro zdravlje. Da sjetim svog oca koji bi evo, upravo na današnji dan imao 71 godinu, a prije evo otprilike godinu dana je napustio ovaj svijet. Od njega sam naučio puno toga i sam način i taj osjećaj drveta pod rukom od svog babe sam naučio, hvala na to. Želim poselamiti i ostale, svoju suprugu koju želim puno zdravlja, sve vas. Teško mi je baš nešto puno govoriti, ali što je direktor Mevzudin rekao, evo ono što sam radio proteklih mjeseci i godina, tu je pred vama. Bujrum pogledajte, a prijateljima jedno veliko izvinjenje što su nekad možda i očekivali da me vide, da me sretnu, saradnicima u poslu i tako dalje. Puno vremena sam radio ovo, a dosta sam šutio o tome. Eto sad pogledajte, hvala vam. Koliko je Fikret Čančar cijenjen i uvažavan u sredini u kojoj jeste i u kojoj je bio najbolje, govori i vaša, odnosno naša večerašnja posjeta. Najbolje bi bilo sa ovim emotivnim i dirljivim obraćanjem Fikreta Čančara i završiti ovaj večerašnji događaj, a vas, vama još jedan put zahvaliti na dolasku i pozvati vas da pogledate njegovi ruku djelo. Hvala vam lijepo. Za našu televiziju ja bih zamolila da mi kažete nešto više o umjetničkim djelima gospodina Čančara. Ja, pa vidite, kao što sam rekao, Fikret Čančar se ne bavi profesionalnom kaligrafijom, međutim, on očito svjedoči jedan izuzetan talent, što je jako važno, kao što vam je poznato, za to da se bilo koji posao kojim se neko bavi, da se radi na jedan kvalitetan način. Njegovo opredjeljenje da ide u rudarsku tehničku školu je već u nekom smislu određeno tim njegovim talentom. Upisivanje tada Islamske pedagoške akademije, sada Islamskog pedagoškog fakulteta i ta njegova potreba da se zapravo na jedan neposredni način susretne sa islamskom kulturom, sa islamskom umjetnošću, a time i sa islamskom kaligrafijom kao zapravo glavnom formom islamske umjetnosti, već ga u nekoliko, dakle, opredjeljuje za kaligrafiju i zapravo dalje razvija taj njegov talent i njegov senzibilitet. Ja, nažalost, nisam pratio, kao što ste mogli da vidite, Fikret je jedna vrlo samozatajna osoba, vrlo skromna osoba, nije nametljiva, znate. On malo govori o sebi, malo govori o onome čime se bavi. Ja u jednom trenutku nisam zapravo pratio taj njegov put, znate. I kada me je pitao da učestvujem, dakle, jel, u ovome činu, da otvorim ovu izložbu, ja sam se onda prisjećao zapravo dijela tog njegovog puta i kada me je pogotovo poslao posredstvom maila, kada me je poslao neka svoja dijela, ja sam zapravo vidio da, dakle, nimalo ne pretjerujem, da je on taj svoj talent uspio usavršiti, znate, da ga je uspio realizirati i da je zapravo on se, gotovo se može reći, dobrim dijelom ostvario kao kaligraf. Kao što je teško biti dobar slikar, također teško biti dobar kaligraf, teško biti dobar arhitekta. Imamo mnogo arhitekata, imamo mnogo slikara, jel, ali dobri slikara imamo malo. Naravno, ja se nadam da će Fikret možda i evo u komunikaciji sa mnom i možda u komunikaciji sa još nekim ljudima koji se bave
teorijom kaligrafije, da će još neke elemente usavršiti i da zapravo u njemu možemo da imamo u nekim bliskim vremenima, možemo da imamo zaista jednog kaligrafa koji će svojim dijelom obilježiti zapravo ne samo ovaj dio Bosne, nego možda obilježiti i naš bosansko-hercegovački prostor. Dakle, zaista je riječ o kaligrafskim ostvarenjima koja zavređuju pažnju. Ja bih samo da vas podsjetim, spomenuli ste mnoge kaligrafe, neke naše, i evo imali smo priliku da pogledamo ovaj kratki dokumentarni film o kaligrafiji, tačnije o ispisivanju Allahovih imena, pa prisjetimo se Ešefa Kovačevića Rahmetli, koji je bio jedan od poznatijih kaligrafa. Koliko u stvari kaligrafi steču znanje, da li se to radi cijeli život, da li oni sad svak su u stvari dobiju na kraju kada presele, da njihova djela govori o njihovom radu? Pa vidite, kaligrafija inače nije takva umjetnost koja se puno reklamira. Vi kada posmatrate povijest islamske umjetnosti, evo povijest islamske kulture, tu nema institucije izložbi, muzeja i tako dalje. To je nešto zapravo što zatičemo u Evropi. Kaligrafija je dakle rađena iz ljubavi prema Bogu. Znate, ona nije rađena da se pokazuje. Ona je, kao što sam rekao, rađena pored ostaloga da se kaligraf sam približi Bogu, znate, da to što on radi, a on ispisuje Božja imena, on ispisuje Božje riječi, da to njega oplemeni, znate, da to zapravo njega u nekom smislu prosvijetli, znate. Danas, budući da sve reklamiramo, i to nije dobro, znate, kada je u pitanju tradicionalno, ovo je tradicionalna umjetnost, kad sve reklamiramo, naravno, evo da i kaligrafija ulazi u prostor reklame. Ja sam bio prijatelj i evo imao sam sreću i ako mogu tako da kažem čast da se družim sa Ešefendijom Kovačevićem i mogu da kažem da sve gotovo kaligrafe koje znam, koje rade dakle kaligrafiju i pristupaju kaligrafiju po uzusima tradicionalnim normi, to su vrlo plemenite osobe, znate, to su osobe koje čine čast svakome ko se s njima zapravo druži i takav je zapravo bio i Ešefendija Kovačević. Vi znate da je on jedan od rijetkih naših ljudi koji je ispisao Kur'an. Znate, dakle, cijeli Kur'an pred kraj života, eto, uspio ga je završiti i naravno u to doba kada smo skudjevali u kaligrafima i kaligrafiji, znate, mi tad nismo imali kaligrafe, on je zapravo obilježio svojim kaligrafskim dijelom ne samo prostor Bosne i Hercegovine, nego zapravo prostor Balkana, odnosno prostor bivše Jugoslavije. Njegovi su kaligrafski radovi, na primjer, u džamijama, poput evo džamije u Zagrebu, znate, i kao što znate, oni danas zavređuju značajnu pažnju. Dakle, u to doba nismo imali kaligrafa. Evo, rijedak je izuzetak bio profesor Kovačević, ali evo već od 90. godina pa nadalje, znate, imamo jako mnogo kaligrafa, među njima, pored ostaloga, imamo i kaligrafe koji svojim kaligrafskim dijelima, vrijednostima svojih kaligrafskih dijela, čak mogli bi se reći nadilaze prostore Bosne i Hercegovine i ove naše prostore. Dakle, riječ je o kaligrafima ne samo talentiranim, nego kaligrafima vrlo učenim i čija kaligrafska dijela su sada već izlagana i u nekim galerijama ili izložbenim prostorima i izvan naše zemlje. Još samo jedno kratko pitanje za kraj. Da li kaligrafija kao umjetnost ima neko posebno mjesto i kako se ona može ocijeniti nekom komisijom? Da li postoji nešto tako u svijetu? Pa ima. Danas postoji mnogo ljudi koji se bavi teorijom kaligrafije, koji se bavi, pored ostaloga, dakle, vrednovanjem kaligrafskih dijela upravo iz horizonta umjetnosti, iz horizonta estetike, i kaligrafija je nešto što je vrlo egzaktno, znate, tu nemate proizvoljnosti, ne može se ni jedan harf napisati kako ja želim. Dakle, vrijednost kaligrafa se upravo i mjeri time koliko on zapravo poznaje, pored ostaloga, pravila kaligrafije. Ta pravila je u osnovi uspostavio jedan veliki um, jedno veliko ime, ne samo iz područja kaligrafije, nego iz područja znanosti, a to je zapravo Ibn Mukle. On je odredio proporcije slova, on je zapravo usavršio oni poznati šest pisama Ala Klama Site i on je uveo takozvanu romboidnu tačku kojim određuje, znate, na primjer, sedam romboidnih tačaka je visina elifa, naravno, u jednom stilu, znate, ne znam, širina elifa u njegovoj glavi je jedna romboidna tačka, ne znam, grlo ajna je
široko dvije romboidne tačke i tako dalje. On je zapravo uveo principe matematike i primijenio ih na samu kaligrafiju. Dakle, o kaligrafiji naravno ne može se proizvoljno govoriti i kaligrafija se ne može proizvoljno ispisivati, znate, da ne kažem stvarati, jer mi ne upotrebljavamo pogotovo u ovom kontekstu tu riječ. Gospodine Sanović, hvala vam. Hvala vama, bilo mi zadovoljstvo. Koliko dugo se bavite kaligrafskim ispisima? Otkud ljubav za takvu vrstu umjetnošću? Već 20 godina i nešto malo više bavim se ovim lijepim, nada sve meni dragim zanimanjem, čisto iz hobija, iz ljubavi prema tome. A otkud? Pa još iz vremena srednje škole, gdje sam učio prvo lijepo pisanje, tehničko pisanje, kasnije aktivno učenje islama, omogućilo mi je, evo, da i ovom vrstom umjetnosti da se počnem baviti prije više od 20 godina. I ta čast da ti radovi koje čovjek uradi na zidovima džamija, na raznim drugim mjestima, da bude prostorom koji je ukrašen tim mojim radovima, mi je posebna čast i privilegija. Kako je nastalo prvo djelo? Prvo djelo je, imam sačuvano naravno, i ono je čisto iz znatiželje da pokušam. Evo, pokušavam i danas. Hvala lijepo, ja vam želim. Fikrete, kaži mi, 20 godina kažeš da se baviš izradom levhi, to jest kaligrafijom. Koliko si do sad dijela uradio i koliko je danas osvanulo na ovoj prvoj tvojoj izložbi? Ova izložba, znači, ima 25 dijela i ona je iz dva dijela. U jednoj prostoriji su, znači, levhe koje su u drvetu rađene u novije vrijeme, dok su u drugoj prostoriji levhe na jedan način retrospektivno, koje su, među njima se nalaze i te prve koje sam uradio, one koje su među prvih nekoliko komada. One su, znači, rađene na, evo, onako jedan originalan i za mene važan način, zato što to nisam učio u oficijelnoj školi, već isključivo iz svog nekog iskustva osmišljao nove načine izrade i time, evo, i do dan danas se bavim. Nama je poznato da mnogi kaligrafi najomiljenije levhe rade od Allahovih imena, 99 Allahovih imena, onda je poslanikovog imena. Koji su to motivi koje birate i kako birate u stvari ono što ćete raditi? Najčešći izbor onoga što ću napisati u stvari nastaje učenjem Kur'ana. Dok učite Kur'an, ako imalo razumijete arapski tekst, onda vam kroz to vaše učenje naiđu oni ajeti koji su vam posebno zanimljivi, i nerijetko mi se znalo desiti da u jednom trenutku, u trenutku čim proučim taj ajet, maltene slika sama pred oči dođe da kako bi to izgledao taj motiv i dio tih, tako da kažem, viđenja takvih ajeta je i večeras tu pred ovom divnom publikom. Evo, za kraj, Fikrete, da li planiraš vršiti obuku neke djece, da li neko tvoje djece u tvojoj porodici, familiji, prijatelji, komšije ima želju da krene tvojim stopom? Moja porodica, svi znaju dobro za kaligrafiju, troje djece, svi su ili u medresi ili prošli kroz medresu i svi se pomalo zanimaju za kaligrafiju i nadam se, ako Bog da, da će biti podmlatka u tome.